Kako bi tad funkcionirala izvršna vlast u Hrvatskoj? Imali bismo sabor kao zakonodavno tijelo koje bi mijenjalo neke zakone i tehničku vladu Andreja Plenkovića? Ili ne bismo? Mislim, što bi tad bilo? Dakle, Ustav je vrlo jasan. Postoji trodioba vlasti. Zna se tko je nositelj izvršne vlasti, zna se tko je nositelj sudbene vlasti i zna se tko je nositelj zakonodavne vlasti. Vlada Republike Hrvatske mora provoditi zakone koji su u Republici Hrvatskoj na snazi. Mora. Ne može ih izbjegavati, a ako smatra da u nekom zakonu kojeg Sabor donese postoji nešto sporno, nek se obrati Ustavnom sudu. Ali kad je zakon na snazi i kad ga je Hrvatski Sabor donio, svatko u Republici Hrvatskoj mora ga poštovati. A prije svega oni koji makar i u tehničkom mandatu obnašaju vlast, koji sjede na pozicijama vlade. Vlada zakone koje Hrvatski Sabor donese mora poštovati i u praksi provoditi. To je osnova demokracije. Da ne kažem nešto što smo iz politike i gospodarstva učili još u srednjoj školi, a onda na pravnom faksu već na prvoj godini iz opće teorije prava i države.